Dobro večer, poštovani gledatelji. Ovo su središnje vijesti za jedan televizije. Sutra bi se na nadležnom sudu u Zambiji trebalo održati prvo sudsko ročište za osmero hrvatskih državljana uhićenih i pritvorenih zbog sumnje u vjerodostojnost dokumenata korištenih u postupku posvajanja četvero maloljetne djece iz Konga. Oglasilo se i Ministarstvo vanjskih poslova. Napominju kako je službenik hrvatskog veleposlanstva u Pretoriji ponovno posjetio hrvatske državljane u pritvoru, a sutra će biti prisutan i na ročištu. Ponavljaju kako se veleposlanstvo ne može uplitati u pravne postupke koje vodi druga država, no putem nadležnih tijela Republike Zambije i branitelja dodijeljenog po službenoj dužnosti, ponovno je zamoljeno da se prema pritvorenim hrvatskim državljanima postupa čovječno, da se poštuje njihovo dostojanstvo, da im se u slučaju potrebe osigura liječnička pomoć, da ih se ispituje na jeziku koje razumiju, te da se bez obzira na težinu kaznenog djela za koje se sumnjiče, ne prejudicira njihova krivnja. Tijekom svog boravka u Zambiji službenik veleposlanstva pokušao je posjetiti djecu koje su preuzele službe socijalne skrbi, no posjet mu je bio onemogućen. Prema informacijama dobivenim od zambijskih vlasti, djeca su na sigurnom te nisu ni na koji način ugrožena. O cijelom slučaju pitali smo i zagrebačkog gradonačelnika s obzirom da je jedna od uhićenih vijećnica platforme Možemo u Zagrebu. Kao što vrlo dobro znate, državne institucije su te koje su osnovale povjerenstvo koje će utvrditi što se dogodilo sa dokumentacijom vezano za posvojenje u Zambiji. Ja isto kao i ostatak građana informacije dobijam kroz medije u onoj mjeri koje državne institucije odluče te informacije podijeliti. A kažem, očekujem da se što prije razjasni što se tu točno dogodilo. Vidjeli ste i sami da su hrvatski sudovi potvrdili odluku sudova Konga vezano za posvojenje. Na temelju te odluke hrvatskih sudova i nadležnih institucija je Ministarstvo unutarnjih poslova izdalo putovnice za posvojenu djecu i kažem, isto koji drugi, dobijam informacije kroz javnost i očekujem da državne institucije to razjasne što je prije moguće. Je li to jedna neugodna afera zapravo za vas u smislu da članica platforme Možemo iz redova Zagreb je naš u mjesnom odboru Samoborček se našla u sklopu ovakve jedne čudnovate, ajmo reći, afere? Odgovorio sam već na pitanje. Obnova Zagreba nakon potresa iz 2020. godine, sudbina ministra Paladine, o čijem se odlasku već neko vrijeme govori, propala Snježna kraljica, samo su neke od tema o kojima su novinari pitali zagrebačkog gradonačelnika. Evo što je rekao. Kako se gradonačelnik Tomašević neko vrijeme zbog blagdanske pauze nije obraćao novinarima, tako su ga danas zasipali brojnim pitanjima. A ono možda najvažnije bilo je što misli o eventualnom odlasku ministra obnove, odnosno neobnove Ivana Paladine. Ovo je već sada drugi ministar. Znači, ministar Paladina je drugi ministar graditeljstva i u tom smislu isto tako se već je jedan i otišao ravnatelj fonda za obnovu. Tako da to nikako ne možemo biti sretni da na taj način dolaze novi ljudi i uhodavaju se u posao. Niti smo sretni, niti mi kao i vlada sa obnovom privatnih zgrada u gradu Zagrebu. Ja ću još jednom napomenuti za javnost. Obnova privatnih zgrada nije u ingerenciji grada Zagreba, pa ni obnova privatnih zgrada u gradu Zagrebu. Tomašević se čak usudio bocnuti malo i premijera i vladu, bez koje skoro pa nijedan veći projekt u Zagrebu ne može započeti. Što zbog europskih sredstava, što zbog međusobne povezanosti vlade i grada Zagreba kao glavnog grada. I taj novac se nažalost nije potrošio jer obnova ne ide niti onom dinamikom kako je to država predvidjela. Da li će smjena ministra, zamjena, ostavka biti bolje ili ne, nije na meni da odlučim. To je odluka premijera, to je odluka vlade, to je odluka vladajuće većine u parlamentu. Ono što je meni bitno je rezultat. Neki dan su se pojavile i snimke na kojima djelatnici zagrebačke čistoće otpad iz svih kontejnera, kako onih zamiješani, tako i posebni, ubacuju u isti kamion za otvoz. Snimke su objavljene u kvartu Središće, a novinara je zanimalo je li to izolirani slučaj ili praksa. Da to nije izolirani slučaj, mi bi imali stotine takvih snimki po cijelom gradu non-stop u zadnjih godinu i pol. Znači, očito je riječ o izoliranom incidentu. Tako ga je uprava holdinga okarakterizirala, što znači da se utvrđuje odgovornost radnika i kad se ta odgovornost utvrdi će oni biti sankcionirani.
A ove godine nije bio dobar rezultat oko Snježne kraljice, jer prošle je otkazana muška utrka, a ove drugi dan ženska. Pa se postavlja pitanje, ima li Snježna kraljica više svoju svrhu? Tomašević se vadi na to da su dotacije grada za tu manifestaciju sve manje i manje, a naravno tu su i čuvene klimatske promjene. Mi ćemo razgovarati sa organizatorom, a to je Hrvatski skijaški savez, ali i sa vladom koja najviše i financira Snježnu kraljicu, uopće o daljnjoj ekološkoj, odnosno klimatskoj, a i financijskoj, ako hoćete, održivosti cijelog natjecanja. S obzirom da klimatske prilike, klimatske promjene donose uvjete kakvi se nisu mogli ni zamisliti na Sljemenu u ovo doba godine, pa ako hoćete niti u gradu. Evo, pogledajte koja je temperatura danas vani, koja je bila na novu godinu i to se neće promijeniti. To neće ići na bolje, može ići samo na gore. I danas ujutro opet pukla cijev, ovaj put na križenju Koranske i Koturaške, puknuo je lokalni vodovod. Voda se izlila iz magistralnog vodovoda i poplavila dio ulice. Skoro svaki vikend, skoro svaki dan, skoro svaki tjedan imamo pucanja i u tom smislu je ono što se nije ulagalo zadnjih 70 godina, sada nažalost dolazi na naplatu. To je otprilike prosječna starost vodovodnih cijevi u gradu Zagrebu. I u tom smislu nema alternative nego da znatno povećamo kapitalne investicije u vodoopskrbnu mrežu, što znači da ćemo povući sav novac iz EU fondova koji možemo, a riječ je otprilike oko 1,8 milijardi kuna, međutim moramo sufinancirati taj novac iz EU sa vlastitim sredstvima. E zato će Zagrepčani uskoro plaćati skuplju vodu, jer unatoč krizi, inflaciji, uvođenju eura, te lovu mutnom, dolazi nam i skuplja voda. A u vijestima pozdravljamo profesoricu Gordanu Rusak, zastupnicu u Gradskoj skupštini s kojom ćemo u novoj godini proći stare gradske teme i probleme s obzirom da ni oni u novoj nisu manji. Otpad, financije, gradski projekti, javni gradski prijevoz, tajni izbori u stranci koja vlada Zagrebom samo su neke od tema koje ćemo proći u narednih 10 minuta. Gospođo Rusak, dobra večer i dobro nam došli. Dobra večer, hvala lijepa na pozivu. Prošlo je već 3,5 mjeseca od kad su uvedene plave ZG vrećice. Bi li rekli da je grad čišći, uredniji, je li ostvaren onaj primarni zadatak? Nikako to ne bih rekla. Konačno o tome govore i slike koje se nalaze na društvenim mrežama koje možemo vidjeti svakodnevno na ulici. A samo bih rekla da primarni cilj uvođenja ovih vrećica i nije bio čišći grad Zagreb i bolje odvajanje otpada, nego je jedini cilj bio da se poboljšaju prihodi čistoće, a o ovoj čistoći, odnosno o čistoći ulica grada Zagreba nema riječi. Konačno slike koje vidimo su strašne, a nedavno, odnosno pred koji dan, se pojavila i snimka štakora koji pretrčava pločnik na autobusnom stajalištu, što je do sad nešto što nismo viđali u centru grada Zagreba. Dakle, od čistoće nema ništa, od čistoće ulice. Neki dan smo i vidjeli snimku na kojoj čistoća različite vrste otpada stavlja sve u jedan spremnik. Mislite li da je to svojevrsna namještaljka gradonačelniku ili se tu uistinu radi, da je to praksa da se taj cijeli otpad stavlja na jedno te isto mjesto? Ma ne znam ko bi se bavio time da namješta nešto gradonačelniku. Nama je svima cilj da taj grad izgleda što bolje. Dakle, ja bih rekla da se radi o tome da grad Zagreb nema kvalitetne mehanizme za zbrinjavanje otpada. I podsjetila bi na činjenicu da sav taj otpad koji sad odvojimo, grad Zagreb mora platiti njegovo zbrinjavanje. Mm-hmm. Dakle, njima je cilj da mi imamo što manje odvojenog otpada, da to ne bi morali platiti, da što više završi na Jakuševcu. Je li onda sabotaža i ta činjenica da mi godinu dana nismo dobili vrećice za bio otpad, pa smo tada skupljali bio otpad u vrećice koje smo imali i na kraju su te vrećice završile na Jakuševcu. Mm-hmm. Jer su te vrećice bile kontaminirane. Naravno, to nije bila biorazgradiva plastika. Dakle, tu je gospodin gradonačelnik sa svojim suradnicima sabotirao sustav iznutra. Vi nemate u što stavljati bio otpad, stavljate u vrećice koje su neadekvatne i na kraju to završi kao kontaminirani otpad na Jakuševcu. Je li i to bila sabotaža? Dakle, ako su sabotaže i ovo i ono, onda govorimo o sabotaži sustava iznutra, jer njima, ponavljam, nije u interesu da se taj otpad što više odvaja, jer nisu u stanju izgraditi one kapitalne projekte vezane uz gospodarenje otpadom, a to su sortirnica, kompostana i centar za gospodarenje otpadom koje je bivša vlast počela, ova vlast zaustavila.
Osim, i sami ste rekli, eto, štakori na ulicama, tu je i lišće koje se ne mete, barem se tako žale građani. Mnogo je rupa, evo na ribnjaku se također građani žale koje se ne asfaltiraju. Tramvaj i autobusi, to je činjenica, voze ne toliko redovito kao ranije. Primjećujete li vi i ove ostale manjkavosti? Itekako, neke od tih manjkavosti sam probala i probala sam pripomoći da se riješe, pa je tako na moju inicijativu moj klub stavio raspravu o stanju u ZET-u gdje smo tražili izvješće što se to događa s autobusnim i tramvajskim prometom. Naravno da to izvješće nije prošlo, odnosno nisu ga željeli podnijeti. Zatim sam bila vrlo aktivna u saniranju onih rupa kod krematorija gdje se mjesecima vozilo po lijevoj strani ceste. Dakle, imali smo samo jedan kolni trak kojim smo mogli svi voziti i to je bilo izuzetno opasno, pa sam kao zastupnica postavila i pitanje, ne jednom vezano uz te rupe. Naravno da nije to jedino neuralgično mjesto u gradu Zagrebu, previše je takvih mjesta, ali pazite, na krematoriju se svaki dan okrene stotine tisuća ljudi možda u jednom danu ili u tjednu i to je nedozvoljivo, nemoguće ovako ostaviti jednu situaciju i opasnu i neriješenu. Što je gradska vlast rekla na to kad ste im spomenuli? Pa to se rješavalo mjesecima. Prošlo jedno 5 mjeseci. Natezali smo se i sad su oni to napravili. Nisu završili posao. I dalje mi imamo jedan rubnik gdje se moramo micati. Autobus kad naiđe mora preći na lijevu stranu ceste što usporava promet. Ali ipak bolje nego je bilo. Ali da bi to bolje dobili trebalo je 5 mjeseci. Što mislite o nedavno izglasanom proračunu? Mnogi se žale da nema tih kapitalnih ulaganja i projekata. Mislite li i vi to? Pa to se vidi iz dnevnog reda skupštine. Dakle, mi na skupštini imamo po 20 točaka, ništa više. I u tih 20 točaka tu imate i one koje su više formalno pravno karaktere, izglasavanje nekih statuta, imenovanje ravnatelja itd. Dakle, nema ozbiljnih točaka. Za usporedbu, u prošloj administraciji tih točaka je bilo po 60, radilo se po 3 dana. Sjednica skupštine znala trajati 3 dana. Dakle, 60 naprama 20. I vi u tih 20 točaka nemate niti jedan ozbiljni projekt o kojem bi trebalo raspravljati. Dakle, oni još uvijek realiziraju one projekte iz bivše vlasti. Kada oni budu svi završeni, ja ne znam gdje će se slikati, što će biti tada. Tada će se tek vidjeti koliko ta vlast nije radila, ali s jednim pomakom jer oni ožive na onome što je napravila bivša vlast. Kako bi onda ocijenili tih godinu i pol dana od kako je na vlasti Možemo? Od 1 do 5, recimo. Ovo je nezahvalno baš učeničke ocjene, ali ću ja reći da bi grad Zagreb funkcionirao na jednak način da i nemamo vlasti. Mislim, ovo što se trenutno događa je totalno bezvlašće. Problemi na sve strane, oni se ne rješavaju, novi se stvaraju i tako idemo iz dana u dan. Kad smo već kod platformi, što mislite o nedavno održanim, nazvali su ih tajnim izborima, izborna konvencija, kako god Zagreb je naš, i činjenici da su se pobunili što smo to nazvali tajnim, iako mediji nisu pozvani niti su naknadno obaviješteni o tome? Vrlo je zanimljiva ta konstatacija da, eto, zašto se njih proziva za transparentnost, a konačno na toj transparentnosti su dobili izbore. Znači, neki drugi su trebali biti transparentni, oni ne moraju. Konačno, ta stranka je registrirana u stanu gospodina Tomaševića. Dakle, ako on u svom vlastitom stanu nije dobio povjerenje te stranke da bude u vodećim strukturama te stranke, tu očito da nešto ne valja, ali to najbolje znaju oni. Nama sigurno te informacije neće podijeliti. Konačno, činjenica da ne možete niti komentirati na stranici Zagreb.hr, to je stranica koju mi plaćamo, mi stanovnici grada Zagreba, nemamo pravo komentiranja kada gospodin Tomašević ima svoju tiskovnu konferenciju. Isto govori u prilog tome koliko su oni jaki u toj transparentnosti kada se radi o riječima, ali na djelima vrlo slabi. Gospođo Rusak, hvala vam na ovom pregledu stanja u gradu Zagrebu. Hvala vama.
Od 1. listopada u Zagrebu je na snagu stupio novi model naplate i odvoza otpada, a njime i korištenje plavih ZG vrećica za miješani komunalni otpad. Dakle, što se tiče naplate, svako kućanstvo plaća 45 kuna fiksnog dijela troškova, te varijabilni dio kroz plave ZG vrećice, ovisno o količini odvajanja otpada. Je li ovaj model poskupio ili pojeftinio komunalnu uslugu, te je li njime grad postao čišći i uredniji, pitali smo naše sugrađane. Evo odgovora. Ne znamo, naša ulica je samo prljava, ali ne od vreća, nego zato što se uopće ne mete i ne čisti, a to je Medveščak. Što, zbog odvoza ili? S odvozom, sa lišćem, sa otpušcima, sa svim, ne čisti se, ne mete se. Prljavije, ostavlja ispred zgrade. Prije smo bar imali kante, pa ajde, kante je bila. Vodite računa o tome. Eto, toliko. Što bi rekli, odvoz, je li dovoljno redovit? Pa nisu, prođaju kraj, recimo ja stanujem u Šestinama, prođaju u to vrijeme što treba i uopće ne pokupe. Recimo bio otpad, onda ovo, ZG vrećice isto, trebaju dva put jedno, samo jedan put sada i plastika je u redu. Nije ništa čisti, jednako je nečist. I priželjkujemo naš bijeli Zagreb grad. Što bi rekli, je li grad čišći ili prljaviji od kad su uvedene? Moramo se naviknuti na to. Znači, moramo se naviknuti razdvajati otpada. Sad, plave vrećice izgleda ne znači baš puno. Dok se nekako ne uvuče to sve skupa u mentalitet ljudi da razdvajaju otpad. Osobno mislim da je čišće. Vjerojatno ljudi stavljaju unutra po logici stvari. A što vam je s plaćanjem? Plaćate li sada više od kad su uvedene, dakle od kad se i one? Moj zet vam to sve vodi, pa nemam pojma koliko vam to legalno, koliko plaća. Sve je isto ostalo. Vidim gdje hodam, ima i kantih, ima i vrećica, i žutih, i plavih. Ali moja žena se brine o tome, ja nisam doma sa tim vrećicama. A što je s plaćanjem? Plaćate li sada više ili manje nego prije što su uvedene? Više, da. Koliko više, jel možete možda reći? Oko 40 kuna se više plaćaju vrećice, ove manje 20 kuna. Nisam išao u proračun, ali čini mi se da, a u principu je isto. Pa u stvari sad bi trebala manje plaćati jer u dva tjedna tek nakupim tri vrećice, one po 40 litara. Prije sam imala svaki tjedan punu kantu. Pa rekao bi da je bio čisti kada su bile crne vrećice. Tako da meni je iskreno drago da se poštuje samo skupljanje. Pa ne, ja mislim da je dosta prljavi, nije baš mazani. Da ima svugdje smeće okolo vreća, ima pa to se ružno vide, stvarno. Vi po Dubravi kod mene ima i vreća, ima smeća, stvarno je gadno vidjeti. Čišći jeste, ali ne mogu se uspješno postigniti za kratko vrijeme. Pa da vam kažem, nisam baš nešto primijetila da je posebno, ali dosta čišće je, ali da je sad nešto posebno. Pojme nema, ja ne gledam po gradu baš. Kvartu možda vašem? Pa... Niš ozbiljno nisam vidio. Prije je bilo hrpa tih kontejnera isto sa plastikom raznih boja, la la la. Dakle, na istom smo negdje po vama. U mom kvartu isto, nema po podu, nema niš značajno. Nije bilo ni prije, tako da ono. A plaćanje, plaćate li sad više ili manje uz ovaj varijabilni fiksni dio? To je na vakuša, ali moja žena plaća to. I koliko žena plaća? Ne razgovaram s njom. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u Hrvatskoj je do sada evidentirano 4130 slučajeva gripe, no stvarni su brojevi značajno veći, a vjerojatni vrhunac broja oboljelih očekuje se krajem siječnja. U gradu Zagrebu je do sada zaprimljeno 575 prijava, a u Brodsko-posavskoj 442. Sisačko-moslavačka županija nema niti jednu prijavu, a Karlovačka županija svega tri. Pozitivna vijest u cijeloj priči je da pada broj zaraženih RSV-om, virusom koji kod zdravih odraslih osoba i starije djece uglavnom uzrokuje jaču prehladu, no koji je opasan za novorođenčad i starije ljude jer može dovesti do ozbiljnih respiratornih komplikacija. S
početkom novog polugodišta i novo veselje za učenike, roditelje, ali i nastavnike. Nakon više od 30 desetljeća, Gornja Dubrava je konačno dobila novu modernu srednju školu, 12. gimnaziju koju pohađa oko 450 učenika i u kojoj su zaposlena 42 profesora. Ono što je bitno istaknuti je kako će nastava biti u jednoj smjeni, a presretna ravnateljica škole Jadranka Vlahovec rekla je kako su dobili vjetar u leđa, te da na njima da razapnu jedra i krenu na put. Nakon više od 30 desetljeća, u Dubravi je, to na početku drugog polugodišta, otvorena škola nove zgrade 12. gimnazije. Dobili smo školu budućnosti, dobili smo pravo arhitektonsko remek djelo. Škola se proteže na 7500 kvadrata, ima 28 učionica, 4 praktikuma, ima 2 dvorane, prekrasnu košarkašku dvoranu, gimnastičku dvoranu, multimedijsku dvoranu, ima vanjsku trim stazu i vanjsko igralište. Ovo je tvrda zgrada Zagreba, zadnja škola izgrađena po modelu da je investitor Zagrebački holding umjesto grada Zagreba, jer kaže Tomašević, grad Zagreb treba graditi zagrebačke škole. Da je ovo zadnji model po kojem se škole u Zagrebu rade, zato što je ova zadnja škola koju je investitor Zagrebački holding, koja je evo i ovdje upravo prisutna. Naime, grad Zagreb će plaćati najam Zagrebačkom holdingu i tako otplati sljedećih 10 godina ovu investiciju. Ne mislim da je to dobar način, mislim da grad treba biti investitor u svoje škole, a ne preko gradskog poduzeća, kako bi se izbjeglo stvaranje dugova i zakonskih ograničenja, da onda gradsko poduzeće bude investitor. Znači, ovo je zadnja škola po tom modelu, od sad ćemo raditi transparentnije, fiskalno odgovornije, i ponavljam, mi ćemo sljedećih 10 godina će grad morati otplatiti ovu školu kroz najam Zagrebačkog holdinga. Škola ima oko 400 učenika i to u jednosmjenskoj nastavi, dok je kapacitet 480. Resorni pročelnik Luka Juroš ustvrdio je kako nema nikakvih problema s osiguranjem besplatnih obroka u svim osnovnim školama. Nema nikakvih problema sa prehranom. Provjerili smo sa svim školama prije početka, ni u jednoj školi nismo evidentirali značajne probleme sa prehranom. Tomašević je također na novinarsko pitanje poručio da su riješili problem kašnjenja u plaćanju zagrebačkim odgojno-obrazovnim ustanovama. Rekao je kako kaže da sada kašnjenja ili nema ili je svedeno na minimum mjesec dana. A što smo vam još pripremili iz okolnih županija, saznajte u narednih minutu dvije. Nema odmora za karlovačke prometne policajce kada je u pitanju sigurnost prometa na cestama. Tijekom proteklog vikenda na području policijske uprave Karlovačke provedene su takozvane preventivno-represivne akcije u prometu usmjerene na održavanje povoljnog stanja sigurnosti u prometu i sankcioniranja prekršaja. Tom prilikom utvrđeno je 455 prekršaja, od toga se 8 prekršaja odnosi na upravljanje vozilima pod utjecajem alkohola, 194 na prekoračenje brzine kretanja vozila, 66 na nekorištenje sigurnosnog pojasa, te 16 na korištenje mobitela za vrijeme upravljanja vozilom, priopćili su iz policije. Kako bi potaknuli stambeno zbrinjavanje mladih obitelji, grad Sisak je raspisao javni poziv za osnivanje prava građenja na 19 gradskih građevinskih parcela na Zelenom brijegu, a veličina parcele se kreće od 377 do 819 metara kvadratnih. Sišćani, ali i doseljenici u Sisak, mlađi od 45 godina, mogu u dugoročni najam bez velikog troška dobiti građevinske parcele komunalno spremne za gradnju obiteljskog doma. Nakon preuzimanja parcele, korisnici imaju obvezu plaćanja minimalnog mjesečnog najma, te obvezu da u roku od jedne godine od dana zaključivanja ugovora zatraže građevinsku dozvolu, a u daljnjem roku od 2 godine završe kuću. Nakon 4 godine od dana sklapanja ugovora stječe se i pravo otkupa zemljišta u trajno vlasništvo.
Pogodnost pri najmu i potom kupnji zemljišta će imati svi oni koji na novu adresu stanovanja prijave što veću obitelj, jer se za svakog člana obitelji ostvaruje veći popust na iznos najma i kupnje, koju po zakonu određuje sudski vještak. Maksimalni iznos popusta iznosi 50%, dakle zemljište će se davati u najam i prodavati u pola cijene. Ogranak Matice Hrvatske u Mariji Bistrici organizira predstavljanje knjige Nikola Tesla ispod paučine. Autor Mario Filipi će rezultate svog istraživanja predstaviti u Bistričkoj knjižnici u subotu, 14. siječnja, točno 80 godina i jedan tjedan nakon smrti velikog izumitelja. Autor ističe kako ova knjiga nastoji svijetu predstaviti izvorno lice izumitelja koje je iskrivljeno pod raznim utjecajima i radovima pisaca koji ga nisu dovoljno poznavali. Autor dodaje kako vlada mišljenje o Tesli kao ekscentričnom i izoliranom znanstveniku, ali on zapravo bio sasvim drugačiji, s umom koji je nedostižan drugim ljudima, a ipak skroman i topao u susretu s ljudima, spreman pomoći, ali i oprostiti strašna zla, poručuje Mario Filipi, te sve zainteresirane za skidanje paučine zabluda i mitova o Nikoli Tesli poziva da dođu u Bistričku knjižnicu u subotu u 19 sati. I ostala nam je još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu bez većih promjena. Na večeru zahlađenje, u okolnom gorju susnježica i snijeg. Slabi umjeren južni i jugoistočni vjetar predvečer će okrenuti na sjeverac, prolazno i jak. Temperatura zraka oko 11 Celzijevih stupnjeva, dolaskom sjeverca i noći je osjetno niža. Bio prognoza i dalje nepovoljna, pogledajmo sada i kakav će nam biti utorak. U noći i ujutro bit će pretežno oblačno, još ponegdje uz malo kiše u gorju slabog snijega. Zatim postupno razvedravanje sa zapada, vjetar slab do umjeren sjeverni. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 7, najviša dnevna oko 10 Celzijevih stupnjeva, a u gorju te navečer i u gradu osjetno hladnije. U Slavoniji i Baranji veći dio dana bit će oblačno s kišom, u najistočnijim krajevima lokalno moguće i obilnijom. Drugdje sa zapada postupno razvedravanje, mjestimične kiše bit će još u noći i ujutro, u gorju susnježice i snijega, a do sredine dana oborina će prestati. Vjetar slab i umjeren sjeverni na istoku do jak sjeverozapadni, na Jadranu umjereni jak sjeverac i sjeverozapadnjak duž obale i bura. Najniža jutarnja temperatura uglavnom od 0 do 5, na Jadranu između 6 i 11 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura od 6 do 12, a na Jadranu ponajprije sjevernom i do 15 Celzijevih stupnjeva. Iako povoljnije nego prethodnog dana, biometeorološke prilike na području većeg dijela Hrvatske i dalje neće biti sasvim povoljne. Nepovoljan utjecaj vremena slabit će u poslijepodnevnim i večernjim satima, pa će prema kraju dana i vremenom uzrokovane tegobe biti sve manjeg intenziteta. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim prvim ovotjednim središnjim vijestima. Večernje vijesti možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.